jezik. Daj nam jednu stvar, sačekaj, daj nam muziku. Bez znanja jezika zaista ne bih mogao da razumijem sve to i onda ako to ne razumijem, kako mogu znati da saše? I Nataša Vinković, i Maja Vinković gostovanje, a to je Branka Nemislić, i Miloš Milovanović, i Branko Milovanović, i Bojana Odavić, i Maja Žeđe. To su vrhunski spikeri.